obitelj Pihir je već na svojim pozicijama. Dajte svako svoju desnu cipelu svojoj boljoj polovici. O ne, zvoli. Žao mi je Dragana, ali takva je situacija. Naučila, jel u redu, jesi to nisi pala dobre, u nesvijest? Dobro, nisam, još sam tu. Još sjedim na stolici. Koliko ste ljudi otprilike poženili kroz ove sve silne godine koje svirate? Da mu se, pa ja se za godine 600. Ne pita. Možda preko 500 parova, ja preko osobno, 500, on možda malo više. Uh-huh. Okay. Čak sam jednom išla i računa, pa sam došla do negdje 500. Pa to je stvarno impresivna brojka. Želi. Jeste li igrali na svadbama ikad ove igre sa cipelama? Jesi, pa. Onda znate o čemu se radi. Mi to doma igramo. Mi to doma igrate. Ko je bolji? Dignite cipelu kad kažem sljedeće. Tko je u vezi napravio prvi korak? Tko je duže u kupaonici? Tko duže spava? Tko je pedantniji? Digni. Tko se prvi naljuti? Tko ima više strpljenja? Tko je mrzovoljniji ujutro? Tko je pristupačniji ljudima? Davore, digni. Ali laže, možemo digni. Tko je popustljiviji roditelj? Ajoj. Tko se više sprema ujutro? Ma joj. Ko bolje kuha? Eto, morate pitat nekog drugog. Tko više troši? Ijoj, ponosno. Tko se nakon svađe prvi spriča? Definitivno. Davor Kikstoš. Tko je duhoviti? Ajoj. Rekla bih da ovako. Tko je tvrdoglavi? Definitivno. Bosanka prava. Tko je veća beba kad je bolestan? Ijoj, pa tamo bore muško si. I ko je prvi rekao volim te? Kad je to bilo? Hoćemo ovako, ko je zadnji rekao volim te? A, okej. Okay. Svako na svoj strani. Ja sam vam isto pogodila. Negdje je bilo ovoga, negdje je bilo. Tipičan brak. Ali, pazi ovo, gdje Davor razmišlja nešto, budeš poslije gledao snimku, pa neće biti razmišljenja. Biće batina doma i to je to.